Puno je maski palo u nedjelju, tim je riječima Čović objasnio nedjeljni dogovor Dodik i Izetbegović. Pa glavna zamjerka je načinu kako se organizirao taj sastanak. Naravno da ja nemam ništa protiv, čak što više sam puta ohrabrivao da međusobno pojedinačno sjedamo, jer to je jedini način, drugog nema, da se dogovorite i nađete rješenja i to nije problem. Problem je samo što iza tog sastanka izašao dokument, znači nije on bio neformalan, dokument koji je stvorio jedan ambijent i kod međunarodnih institucija i u Bosni i Hercegovini da se konačno usuglasio mehanizam koordinacije. Mi smo dugo imali problem kako usuglasiti taj tekst i uvijek smo raspravljali od toga što su ustavne, što direktne nadležnosti, što podijeljene nadležnosti. Svaki put smo kazali da se Ustav mora do kraja uvažavati. Znači, morate imati princip. I u tom dijelu, naravno, da su naše osnovne primjedbe bile da je neko u ime Hrvata govorio i predstavnicima međunarodne zajednice kako smo se mi oko toga složili. Moje pitanje je bilo ko i gdje. Dogovore izvan institucija, odnosno po kavanama, ocijenio je kao neprihvatljive. Kao razlog nedolaska na sastanak u Konjic, Čović je naveo neusaglašavanje termina. Nismo se usuglasili ni oko termina, bila je varijanta utorak ili srijedu, pa smo tražili rješenje da bi ja ostao pomalo zatečen da sam imao termin u Konjicu, ne znam, u to vrijeme. Na novinarsko pitanje postoji li u Bosni i Hercegovini parlamentarna većina, Čović je odgovorio kako parlamentarna većina u BiH vlasti praktično ne postoji, te se nakon pola mandata pita što se uopće uradilo u proteklom razdoblju. No i dalje vjeruje kako će Bosna i Hercegovina iduće godine imati kandidacijski status. Ja sam siguran, ako se na idućoj sjednici vijeća ministara ili nekoj narednoj usvoji korigirani mehanizam koordinacije, da se ugradi u njega sve ovo što su do sad bile primjedbe, mi smo sve uvjete ispoštovali, mi imamo u 9. mjesecu pozitivno svjetlo, dolazi upitnik koji će nas opet natjerati da puno drugih stvari uradimo. A ovo nek nam bude jedno crvenilo na našem licu da se pomalo smo se osramotili pred međunarodnom zajednicom. Čović je odbacio tvrdnje od navodnog pisma koje je zaprimio od Dodika. Prema njegovim riječima, s Dodikom je razgovarao telefonski. Iz tih razgovora može se shvatiti kako Dodik podržava hrvatske stavove. Izetbegovićevu izjavu kako je ovo umjetna kriza koju su proizvele kladionice iza kojih stoji HDZ, Čović je ocijenio kao pokušaj odmicanja od stvarnih problema. Ako vam već neko pokušava pola godine pričati o kladionicama u funkciji HDZ-a ili na bilo koji način u funkciji politike koja danas nosi politički izvršni zakonodavni život u Bosni i Hercegovini i Hrvata, onda morate kazati da uistinu to nema nikakve veze sa stvarnošću. Ja ne znam radi čega neko pokušava u sve silne druge probleme taj problem staviti na tapet. A kada su u pitanju izbori u Mostaru, Čović je kazao jasno, imali smo vremena, nismo imali dovoljno mudrosti.